Evo, prije nego što počnem, najprije bih htio zahvaliti Kruni na časti i povjerenju koji mi je ukazao da budem najprije recenzent, a zatim da budem jedan predstavljača ove iznimno važne knjige o kojoj je Njozo je iscrpno i kvalitetno predstavio. Stvarno se radi o kvalitetnoj, potrebnoj knjizi i pogotovo našem hrvatskom govornom području. I evo, kažem, nadam se da će knjiga polučiti učinak zbog koje je napisana. Kad mene ovako pozovu na tribine ili predavanja po bačaju, to u meni uvijek izaziva, ja bih rekao, dvostruke emocije. Jer s jedne strane, kao nekome tko je održao stvarno puno predavanja, tribina, sudjelovao na okruglim stolovima, debatama, akademskim, političkim i ne znam ja sve kojim, na ovu temu, često mi dolazi u svijest pitanje zašto uopće govoriti o pobačaju? Čemu više uopće o tome govoriti? Jer što se ima više novo za reći, a da nije rečeno, što ima više novo za napisati, a da već netko nije napisao? I osobito, ono što je Don Jozo rekao kad je pitanje pobačaja, tu nema nesvrstanih. Više manje svatko od nas ima već gotov izgrađen više manje, ali ima nekakav stav. Nekako iskustvo pokazuje da taj stav, kad pogotovo pobačaj u pitanju, jako teško mijenja. Pa se čini da je svaka rasprava i svaka argumentiranje besmisleno. A s druge strane, za mene osobno govor o pobačaju predstavlja veliku odgovornost. Jer sam itekako svjestan kako je pobačaj za sve druge moralne etičke probleme koje imamo, evo sad sa nadirućom gender ideologijom, ali smatram da je pobačaj još uvijek najteže i najvažnije i najdramatičnije moralno pitanje današnjice i današnje civilizacije. Svi mi znamo povijesne primjere, povijesna se učila i uči još uvijek o dramatičnim, teškim i sramotnim primjerima koji su se događali kroz povijest kad su u pitanju temeljna ljudska prava i kako se negiralo temeljno ljudsko pravo na život. Mi se danas čudimo i nama je to danas sablažnjivo i skandaliziramo se kad čujemo kako su ljudi nekad bili robovi, kako se provodila vjerska diskriminacija, spolna diskriminacija, kako se žene dugo nisu imale nikakva temeljna prava, kako su se djeca iskorištavali za teške radove, još uvijek u nekim zemljama se iskorištavaju. Ali eto, i sve te stvari koje su možda u tim trenucima, u tim povijesnim vremenima izgledale nepromjenjive, su se promijenile. Jednako tako sam uvjeren da će se promijeniti stav naše civilizacije kad je u pitanju pobačaj. Ali da bi se taj stav promijenio, o kako je Don Jozo rekao, osim znanstvenih argumenata, potrebno je to, ja vidim iz iskustva u razgovoru s ljudima, jako je potrebno imati temeljni preduvjet, a to je da čovjek ima otvoreno srce i otvoren um, da primi, da nauči i da spozna nešto, da spozna istinu, ako možemo tako govoriti u tim kategorijama, unatoč tome što mu ta istina smeta. Prije nego što kažem par riječi o samoj knjizi, želio bih uz dogovor sa autorom reći nešto općenito kad su u pitanju rasprave o pobačaju. Ja smatram da smo mi danas, kad je govor o pobačaju, sasvim jednoj drugoj poziciji, odnosno jednoj novoj poziciji, za razliku od nekih rasprava koje su se vodile prijašnjih desetljeća. Jer napredak i razvoj suvremene medicine, suvremene znanosti, nam je danas omogućio da mi vrlo jasno vidimo i razaznajemo da ono što se nalazi u majčinoj utrobi, da to nije nikakva nakupina stanica, da to nije nikakva amorfina skupina, fetalno tkivo ili kako već sve to nazivaju, što je možda moglo prolaziti tamo 70. godina, kad nismo imali ni tehnologiju, ni napredak koji imamo danas. Jer ako nešto što se nalazi u majčinom krilu, raste, ima ruke, ima noge, ima srce, ima mozak, ima svoj spol, da sigurno ne možemo govoriti o nikakvoj nakupini stanica, nego govorimo o novom organizmu, govorimo o novom ljudskom životu. I znanost je tu, ja tu uvijek kažem, znanost je tu jasna, znanost je tu na strani
protivnika života, dakle na strani protivnika pobačaja, tu nema dileme. Često ako pratite te rasprave, toga postaju sve više i više svjesni oni koji podržavaju pobačaj. Teško će se naći netko ko će moći plauzibilno tvrditi da to što raste u majčinom krilu da nije živo ljudski život, nije pripadnik ljudske vrste. Ali ono što se danas sve češće govori kad je u pitanju pobačaj, što sve češće govori oni koji podržavaju pobačaj, njihov argument ide u jednom drugom smjeru. Jer budući da njima jako teško negirati da je to novi ljudski život, argumentiraju da to svejedno ne znači da ga se ne može abortirati. To što je to živo, što je pripadnik ljudske vrste, pa ne znači da ima apsolutno pravo za život. Onda često kažu, ta sintagma, ta tvrdnja, teza, apsolutno pravo na život, nepovredljivo ljudsko pravo, to je izmišljotina crkve. To su neke vjerske dogme koje nemaju temelj u nekakvom ljudskom iskustvu, civilizaciji, ili to nije univerzalna ljudska vrijednost. Uporno se gura ta teza da ljudski život nema apsolutnu vrijednost, nije nepovrediv i da su neki ljudski životi puno vredniji od drugih života i da neke osobe imaju veća prava od drugih. Da ne bi mislili da govorim nešto teorije, tamo daleko je teorije, samo ću vas podsjetiti da u tome, pogotovo i kod nas u Hrvatskoj, pogotovo u zadnje vrijeme, u promicanju takvih teza, prednjači sve agresivniji, sve medijski prisutniji, takozvani radikalni feminizam. Kruno vjerojatno imao iskustvo s ovih samolitava na trgu, pa kad dođu radikalne feministkinje, vidite, zanimljivo kako transparente koje oni drže, često su baš se tiču spolnosti, pobačaja ljudskog života. To njih jako smeta u molitvi kronici. Radikalni, dakle, feminizam provlači jednu tezu da je žena vlasnik svoga tijela i prema tome ona je vlasnik svoga djeteta i s tim djetetom može raspolagati kako želi. To je ono što su bioeticu, eticu, moralu, zove argument takozvanog samovlasništva. Ako žena ne želi zadržati to svoje dijete, ima apsolutno pravo, prema radikalnom feminizmu, to svoje dijete promatrati kao agresora, kao prijetnju, te se ima pravo obraniti od agresora, odnosno od prijetnje, isto tako kao što svatko od nas ima sad pravo obraniti od toga kad neko uđe u našu kuću, provali, imamo se pravo obraniti od tog provalnika. U Americi ga možete bez problema upustiti, ušli na vaše privatno vlasništvo. Tako dijete, ako nije željeno, ako je trudnoća, ne znam, planirana, je agresor, on nije tu željen, nema pravo tu biti, žena ga ima pravo eliminirati. Zanimljivo, kad slušam, čitam te argumente tog radikalnog feminizma, oni kažu da žena nije dužna osigurati djetetu stan i hranu. Može to učiniti, ali to je stvar njezine dobre volje, ali nitko je nema pravo prisiliti na to. Ni država, ni zakon, ni crkva, ni Bog, ni jedan drugi vanjski autoritet. Iako su ove usporedbe potpuno promašene i nemaju nikakve veze sa stvarnošću, ovi argumenti su vrlo popularni, vrlo rašireni među radikalnim zagovornicima abortusa. Kad bi ovaj argument držao vodu, onda bi se svako od nas jednako tako mogao ubiti svoje vlastito dijete koje živi u našem stanu, svom stanu, u stanu, na primjer, ili u vašem stanu, vaše dijete, a nije vlasnik, imate ga pravo ubiti. To nije njegovo. Vi ste vlasnik stana, vlasnik ste djeteta koje tu živi, imate ga pravo ako želite eliminirati. No što je problem kad idete raspravljati o pobačaju s nekim koji ima takve stavove? Jako teško je raspravljati s nekim koji ima takve stavove, jer tu više nisu pitani argumenti, ni zdrav razum, ni znanost, ni sve ovo što je Kruno pisao u knjizi. Tu se radi o agendi, a kad je agenda u pitanju, tu onda nema argumenta. No većina žena, mislim da to Marija jako dobro zna i svi ljudi koji rade u Centru za život i rade u praksi sa trudnicama, većina žena koja se odlučuje za abortus ne radi to zbog ovakvih doslovno radikalnih, mrzilačkih, agresivnih razloga, kakvih navode radikalni feminizam.
Jako puno žena to radi iz straha, iz nesigurnosti, nedostatka podrške, evo što je Donjozo rekao, muškarci, partneri, muževi pobjegnu, nema ih, nestanu, do tog trenutka su bili mačo frajeri, više ih nema. Jako puno žena je prepušteno samima sebi i onda odluku donose u panici i u strahu. I zanimljivo, to je tabu tema, ali kad čitate svjedočanstva žena koje su abortirale, ne moraju biti vjernice. Pa kad proradi grižnje savjesti, kad proradi ono što se zove postabortivni sindrom, što se uporno želi negirati da ne postoji, ajte kako postoji. Pa kad čujete njihova razmišljanja zašto su pobacili. A želi se prekazati kao da otići na pobačaj, kao otići u zubare, zviti zubu. Sada o samoj knjizi, pak smo tu zbog knjige. Često ljudi pišu knjige i znanstvene radove o pobačaju, ono što se kaže po defaultu. Ono je li to posao jer moraju. I često te knjige budu zadržane na teoretskoj fenomenološkoj razini. Pa čak i ako dolaze često iz naših vjerskih crkvenih krugova, u pravilu ne dopiru do velikog broja ljudi, ostane nekako uskim krugovima. Često ljudi pišu radove knjige da bi napredovali i zadržali posao ono zbog profesionalnog angažmana. Knjiga autora Krune našega radi upravo suprotno. Krune nije napisao ovu knjigu da bi napredovao nekakvom znanstvenom znanju, zvanju, da bi stekao neku titulu, da bi on neki bolji posao napredovao. Nego je napisao iz jakog osobnog uvjerenja, iz svog osobnog angažmana i kao odgovor na stvarne potrebe mnogih osoba koji se muče s pitanjem pobačaja. Bilo da ga sami žele napraviti, bilo da poznaju nekoga tko to želi, bilo da žele upoznati najkvalitetnije argumente kojima se brani ljudski život od začeća. To osobno uvjerenje, ja bih rekao da je to Krunina životna misija, životno poslanje. I to ga je dovelo do toga da uloži znatan trud u proučavanju relevantne stručne i znanstvene literature kako bi na kvalitetan način prezentirao najučestalije argumente u prilog pobačaja i argumentirano odgovorio na njih. Dok budete čitali ovu knjigu, shvatit ćete koliko su biti slabi, površni i lako opovrgljivi argumenti i teze zagovornika pobačaja, iako ih se u javnom prostoru, osobito ono što zovemo mainstream mediji, nastoji prikazati kao stručne, znanstvene, moralne, upitne. Važno je istaknuti da je Kruno uspješno pokazao da se može vrlo kvalitetno i uvjerljivo odgovoriti znanstvenim i filozofsko-antropološkim argumentima bez pribjegavanja vjerskim i teološkim argumentima. Sami znate iz iskustva da se često protivnike pobačaja želi diskreditirati upravo porukom kako je protivljanje pobačaju isključivo zasnovano na nekakvim vjerskim uvjerenjima, dogmama, da to nema veze sa suvremenom znanošću, napretkom, to je nekako je zapisano u srednjovjekovne dogme. Iako Kruno vrlo jasno, vrlo odlučno iznosi argumente i bez uljepšavanja i bez eufemizama prokazuje zlo pobačaja, ne čini to kako bi pokazao vlastitu intelektualnu nadmoć ili kako bi razmontirao protivnika. Čini to vrlo ponizno i s jasnom željom da istina o pobačaju iziđe na vidjelo. Meni osobno jako se sviđa što se autor nije zadržao samo na tome da svojom knjigom informira, da pruži nekakve eto gole argumente, prigovore, kontraprigovore, kontraargumente, nego se potrudio da ta knjiga informira, da oblikuje, da nas potakne na djelovanje, na promjenu, na osobnu zauzetost svakog od nas u promicanju kulture života. Ako mogu to tako reći, u tome baš vidim njegov najveći doprinos i najveću vrijednost ove knjige. Za napisati ovu knjigu trebalo je hrabrost. To su svjesni svi oni koji danas tiho, skromno, samozatajno, vrlo odlučno rade
na promicanju kulture života. Oni sami najbolje znaju, vjerojatno će Kruno o tome nešto govoriti, što se proživljavaju u tom svom apostolatu za život. I zato osobno iznimno respektiram ovu knjigu i samog autora, jer je i ovom knjigom i osobnim primjerom kao voditelj Centra za život u Križevcima, Križevačke eparhije, svakodnevno svjedoči kulturu života, spašavajući živote nerođenih beba i pružajući konkretnu materijalnu, moralnu i duhovnu pomoć trudnicama i mladim mamama. Kruno živi i svjedoči istinu da je svaki ljudski život vrijedan, bez obzira koliko razvijen bio, bez obzira o kakvim okolnostima se razvijao i bez obzira koliko malim bio. I na kraju želim iskoristiti priliku da srca čestitam Kruni i želim da ova knjiga donese plodove zbog kojih je napisana, a to je spašavanje najnevinijih i najslabijih među nama.